Još jednom lijep pozdrav na početku emisije o sportu sportski. Kad govorimo o sportu, vrlo često spominjemo olimpizam. Što je olimpizam, gdje se olimpizam pojavljuje, kako olimpizam pratimo, a u Hrvatskoj olimpizam prati možda na najbolji ili možda na najnaučniji način Hrvatska sportska akademija, odnosno Hrvatska olimpijska akademija. Samo su Tonči Tadić i Saša Cerej. Tonči, dobar dan kao prvo. Dobar dan. Tonči, što je točno Hrvatska olimpijska akademija? Hrvatska olimpijska akademija je ustanova koju je osnovao Hrvatski olimpijski odbor sa dvije glavne zadaće. Jedno je promicanje olimpizma, a drugo je obrazovanje kadrova za potrebe sporta, odnosno sportskih saveza. Ja znam da veliki dio ljudi koji se bave sportom uopće ne zna da mi postojimo. Ali mi postojimo i radimo vrlo intenzivno, ne samo u ovom dijelu koji se tiče promicanja olimpizma i umrežavanja sa ostalim olimpijskim akademija ostalih olimpijskih saveza u Europskoj uniji i u svijetu. Na kraju krajeva Saša je predsjednik programskog odbora Europske olimpijske akademije, pa može puno više reći o tome kako to izgleda na razini Europske unije. Nego radimo i ovaj drugi dio koji je jednako važan za naše sportske saveze, a to je obrazovanje kadrova za potrebe sporta. Dakle, ja bih ovdje podsjetio na članak 51 Zakona o sportu koji kaže da Hrvatski olimpijski odbor djeluje na promicanju stručnog rada u sportu i skrbi o osposobljavanju i usavršavanju stručnih djelatnika putem Hrvatske olimpijske akademije. Dakle, naša je zadaća obrazovanje trenera u doslovce svim sportskim savezima koji su članica Hrvatskog olimpijskog odbora. Za razliku od Kineziološkog fakulteta u Zagrebu i Splitu koji imaju ograničeni broj nastavnih programa, Hrvatska olimpijska akademija doista pokriva sve sportove u svim sportskim savezima koji su članica olimpijskog odbora, bilo da su olimpijski ili su neolimpijski. Pri čemu te nastavne programe radimo u najtješnjoj suradnji sa tehničkom komisijom dotičnog sportskog saveza. Tako da se upari, dakle, s jedne strane taj opći dio kojeg rade stručnjaci, nastavnici sa kinezioloških fakulteta, a s druge strane stručnjaci iz dotičnog sportskog saveza. Svaki taj sportski program dobiva ili ne dobiva, naravno, prolaznu, odnosno mora dobiti prolaznu ocjenu od Nacionalnog vijeća za sport i nakon što ga odobri ministarstvo, uz napomenu da svaki od tih nastavnih programa mora imati i placet od Međunarodne sportske federacije za taj sport, tada se po tome provodi nastava u okviru Hrvatske olimpijske akademije. Ono što je također bitno napomenuti ovdje je da te nastavne programe, dakle, plaćaju sami polaznici. Dakle, Hrvatska olimpijska akademija u suradnji sa savezima definira ukupni trošak tog programa i to je jedan simboličan iznos, za neke nije baš simboličan, za neke je. Svaki polaznik kao kotizaciju uplaćuje, odnosno sudjeluje u financiranju vlastitog obrazovanja. Činjenica je da moramo imati obrazovane trenere. Činjenica je da je doista neprihvatljivo da nam treninge u bilo kojem savezu vode ljudi koji nisu obrazovani treneri. Dakle, činjenica da moramo poticati sportsko osposobljavanje, obrazovanje trenera, ali jednako tako je činjenica da kad ne bi bilo Olimpijske akademije, prostora za to obrazovanje doslovce ne bi bilo. Dakle, naše postojanje olakšava doslovce svim sportskim savezima kvalitetan rad trenera i licenciranje trenera doslovce u svim sportskim savezima. Vratit ćemo se još na to. Saša, ajmo se samo trenutak vratiti na sam početak. Gdje je nastala, kako je nastala, zbog čega je nastala Hrvatska olimpijska akademija? Pa evo, možda je manje poznata činjenica da Hrvatska olimpijska akademija je nastala još
davne 1992. godine i to je interesantno znati da je nastala na poticaj tadašnjeg predsjednika Međunarodnog olimpijskog odbora Samarana, koji je predložio Antunu Vrdoljaku da Hrvatski olimpijski odbor i Hrvatska nakon svoje neovisnosti također osnuju Nacionalnu olimpijsku akademiju, što je zapravo i utemeljeno u olimpijskoj povelji kao dakle statutu Međunarodnog olimpijskog odbora i zapravo olimpijskog pokreta u cijelosti, te je zapravo dana zadaća svim nacionalnim olimpijskim odborima da provode olimpijsko obrazovanje, da promiču za fair play, toleranciju i sve one pozitivne vrijednosti sporta i to posebice putem nacionalnih olimpijskih akademija. Putem nacionalnih olimpijskih akademija koje su zapravo doista pravo mjesto i prave ustanove ili institucije ili udruge kako su već formirane u određenoj zemlji za takve programe. Također ono što je važno reći da smo mi svi i danas trenutno ima 150 nacionalnih olimpijskih akademija, nacionalnih olimpijskih odbora ima nešto preko 200-tinjak, čime zapravo vidimo da još postoji prostor za daljnji napredak na tom polju, ali ono što je važno reći da smo svi udruženi u Međunarodnu olimpijsku akademiju i također da nas ima na svih 5 kontinenata i ovo što je Tonči rekao, ono što je zanimljivo, evo sada je jedan povijesni trenutak se također desio u rujnu prošle godine da je nakon dugog niza godina priprema sam aktivno sudjelovao, mogu reći da je o tome 6 godina službenih, a vjerujem da je bilo i ideja trajala puno duže, napokon osnovana Europska olimpijska akademija i u nju je udruženo, dakle na starom kontinentu nacionalnih olimpijskih akademija ima 51. Tako da evo i na tom planu mi smo napokon dobili kao Europa kontinentalno udruženje, ono koje imaju zapravo svi ostali kontinenti, tako da evo u tome smo nekako zadnji stupili na snagu, ali mislim da je važno jer nekako imamo više zajedničkog, te i sastanci se održavaju u Međunarodnoj olimpijskoj akademiji u Antičkoj Grčkoj i oni su zanimljivi i dobri i posebno je vrijedno iskustvo vidjeti što rade recimo Afrikanci ili Južnoamerikanci ili na nekom drugom kontinentu, ali ta suradnja je bitno teža zbog udaljenosti, zbog određenih i kulturoloških razlika koje su interesantne za vidjeti, ali s druge strane otežavaju nekakvu suradnju intenzivniju. Dok s druge strane evo, u Europi ipak smo bliže i kulturološki i kilometrima, pa nekako je i lakše tu suradnju održati i napraviti. Evo, nadamo se novo udruženje ovdje da radimo intenzivno sada na onim osnovnim parametrima i na onim osnovnim programskim idejama, pa se nadam da ćemo uskoro imati vijesti sa tog plana. Ja se ipak nadam da održavate u Grčkoj, a ne u Antičkoj Grčkoj, jer morali bi vremeplove imati. To je samo malo. Ne, u Antičkoj Olimpiji. To je jedno posebno mjesto za sve nas. Dakle, u Grčkoj je, ali Antička Olimpija je ono arheološko nalazište. To je samo mala digresica, naravno. Olimpija je sasvim sigurno središte svega. Međutim, ono što mene zanima, koliko Hrvatska, koliko vi konkretno, ili mi svi sportnici iz Hrvatske, može dati svog utjecaja u takvu jednu europsku organizaciju? I koliko ga daje? Pa evo, trenutno, dakle, mlada smo organizacija, tek smo osnovani, imali smo prvi sastanak izvršnog odbora u Frankfurtu sa strane Hrvatske. Ja sam izabran za člana izvršnog odbora i za trenutno predsjednika komisije za obrazovanje. S te strane konkretni doprinos je taj da evo imamo čovjeka u Europskoj olimpijskoj akademiji i mislim da je to jedan veliki doprinos i Hrvatske, ali i također jedan znak povjerenja Europske olimpijske akademije i vodećih osoba u Europskom olimpijskom pokretu, jednom Hrvatskom olimpijskom odboru, Hrvatskoj olimpijskoj akademiji, da između 51 zemlje smo, evo nas 5, odnosno ukupno 7 članova u izvršnom odboru, također dakle Hrvatska je zastupljena. Sjajno. Tonči, kad ste govorili o Hrvatskoj olimpijskoj akademiji, spomenuli ste Hrvatski olimpijski odbor. Koji je međusobni odnos između vas? Ko prvo sjedimo u istoj zgradi. Da, za početak. Ali šalu na stranu, dakle, mi odgovaramo za svoj rad Vijeću Hrvatskog olimpijskog odbora. S druge strane, glavni tajnik Hrvatskog olimpijskog odbora je član po defaultu, član upravnog vijeća
Hrvatske olimpijske akademije koja sam ja predsjednik. Dakle, da je ta suradnja jako dobra. Svako toliko na vijeću HOO-a podnosimo izvještaj detaljni o radu, na praktično jednom godišnje podnosimo izvještaj i na skupštini HOO-a, dakle da savezi znaju da postojimo, oni koji to ne znaju, na to ih upozori glavno tajništvo, da nam se obrate u njihovom interesu, da obrazuju svoje kadrove kako ne bi imali posla sa sportskom inspekcijom, ne daj Bože. Koliko vi zapravo možete utjecati na to da neki savez nagovorite ili da ga prisilite da se kod vas njegovi kadrovi obrazuju? A čujte, to je stvar zapravo njihove dobre volje, ali jednako tako... govorim to i zbog ovih financijskih strana. Pa, kad sagledaju sve kombinacije, vrlo brzo dođu do zaključka da je ovo zapravo najbolja kombinacija. Jer će dobiti nastavni program kojeg će pripremiti Saša sa svojim kolegama u suradnji sa njihovom vlastitom tehničkom komisijom. Dakle, ne možeš imati pogođeniji program za tvoje potrebe nego što je to, tako da si ga sam pišeš. Drugo, mora im biti jasno da ako trener nema obrazovanje, on ne može biti trener. Onda ga kači sportska inspekcija i taj klub ima i taj savez silnih problema radi toga. Dakle, vrlo brzo im dođe do zaključka da se moraju obratiti nama. Naravno, sa svoje strane glavni tajnik i glavno tajništvo Hrvatskog olimpijskog odbora utječu dopisima i na svaki mogući način u komunikaciji sa predsjednicima saveza da nam se jave. Nam je jako drago da godinu za godinom raste broj sportskih saveza koji pri Hrvatskoj olimpijskoj akademiji obavljaju svoje obrazovanje, da su savezi zadovoljni, da su to doslovce na stotine trenera godišnje u savezima koji nikako drugčije ne bi mogli dobiti sportsko ovo obrazovanje osim preko nas. Imao sam prilike biti na dosta promocija. Međutim, da bi se došlo do promocije treba dosta toga i odraditi. Kako to izgleda? Koliko ste zapravo trenera uspjeli od 1992. do danas osposobiti? Pa evo možda prije samo još da odgovorit ću na pitanje se nadovežem. Ja bih rekao još da, dakle, ono što je važno reći da mi kao Hrvatska olimpijska akademija, dakle Hrvatski olimpijski odbor nam je osnivač. 1992. je zapravo akademija počela djelovati kao komisija Hrvatskog olimpijskog odbora, da bi 2001. 2002. Se Hrvatska olimpijska akademija odvojila od Hrvatskog olimpijskog odbora iz razloga što je stupio na snagu Zakon o obrazovanju odraslih koji je definirao da sve sve ustanove ili trebaju biti ustanove oni koji se bave obrazovanjem odraslih. Tako da je Hrvatska olimpijska akademija u tom trenutku morala se odvojiti. Ono što, kao što je rečeno, dakle mi fizički jesmo u Domu sportova, dakle u prostorijama Hrvatskog olimpijskog odbora. Hrvatski olimpijski odbor je osnivač Hrvatske olimpijske akademije, ali ono što je važno, imamo i dakle sporazum sa Hrvatskim olimpijskim odborom o korištenju i pravne službe i financijsko-računovodstvenih poslova, zapravo i infrastrukture, informatike i svega ostalog. Tako da zapravo s jedne strane mi jesmo neovisni, ali s druge strane Hrvatski olimpijski odbor pruža dosta te tehničke podrške i naravno tu je i ta financijska strana koja zapravo omogućuje i prema Olimpijskoj povelji da mi funkcioniramo. Na taj način zapravo Hrvatska olimpijska akademija djeluje, a ono što je važno reći da imamo zapravo kao Olimpijska akademija, Nacionalna olimpijska akademija, to je taj prioritetni zadatak, to je promicanje olimpizma i programa olimpijskog obrazovanja, ali s druge strane imamo taj jedan specifikum ili dodanu vrijednost, a to je da također radimo ovo što ste me pitali i programe obrazovanja odraslih, odnosno kadrova za potrebe sporta. Tako da zapravo akademija djeluje na dva polja i to je jedna razlika na ostale akademije, samo još jedna olimpijska akademija koja nešto slično radi kao mi, tako da u Međunarodnoj olimpijskoj akademiji kada imamo sastanke i promociju svake godine, ja podnosim godišnji izvještaj i u Međunarodnoj olimpijskoj akademiji, onda redovno dobivamo i tu jednu pohvalu da se bavimo još tom jednom proširenom djelatnošću koju smo uključili od zapravo 2007.
2012. godine smo uključili olimpijsko obrazovanje kao predmet, tako da naši treneri se obrazuju i u tom polju, pa smo pokušali nekako spojiti te dvije djelatnosti i u sklopu tog jednog predmeta koji smatramo da nekako je važno da treneri koji rade sa sportašima imaju ona osnovna znanja o olimpijskom pokretu i olimpizmu. Što se tiče vašeg pitanja, dakle koliko trenera i koliko osoba je prošlo, to je veliki broj. Ja sam baš prije ove emisije pogledao, tako da od 2013. godine, od kada je zapravo novo vodstvo krenulo sa radom, novo upravno vijeće, promijenjeni ravnatelj, mi smo modernizirali sve programe, dosta je promjena unešeno i u način rada, tako da sa zadovoljstvom mogu reći da od 2012. do 2018. je provedeno kroz programe Hrvatske olimpijske akademije ukupno prošlo 40.000 osoba. Od toga je 900 trenera u 50 sportova. Tako da mislim da ti podaci, pogotovo kad znamo da u određenim trenucima je bilo i dosta problema u vezi financiranja sporta, mi smo nekako uspjeli zadržati na jako zapravo uz jako puno truda i zapravo na volonterskoj osnovi predsjednika i svih članova upravnog vijeća, to uvijek želim jasno istaknuti, koji imaju dakle svoja zaduženja i svoje poslove, ali odvajaju svoje vrijeme da bi pomogli nama i na tome smo im svima zahvalni, posebno predsjedniku, jer njihovim dolaskom su se stvorili još jedna sinergija, jedni uvjeti za rad koji meni znatno olakšava posao kao ravnatelju i mislim da akademija iz tog razloga zapravo i dobro radi i dobro posluje. Rekli ste da ima dosta sportova. Da li se neki sport možda 2 puta već obratio? Jesmo. Znači to isto je normalno? Jesmo, da, jer naše grupe prema zakonu i prema podzakonskim aktima o obrazovanju odraslih su do 24 polaznika. Nerijetko u većim sportovima je interes puno veći, pa stvaramo i više grupa. Jedan od takvih primjera, na primjer, je rukomet, s kojim sa Hrvatskim rukometnom savezom imamo jednu sjajnu suradnju gdje smo obrazovali više stotina rukometnih trenera, među kojima je i Lino Červar i Saračević i dakle naša proslavljena imena i u rukometu. I evo sad smo možda jedan kuriozitet, razgovaramo sa Hrvatskim rukometnim savezom, održali smo nekoliko sastanaka sa kolegicom Lidijom Bojić-Čačić koja je tu iznimno nam od velike pomoći, ali i sa cijelim vodstvom saveza da pripremamo program usavršavanja rukometnih trenera koji bi bio i po Ring Conventionu i po svim onim propisima evropskih i svjetske rukometne asocijacije, tako da također je bio prisutan i gospodin Červar koji je se izrazito pohvalno izrazio po tome, a to će trenerima u rukometu dati mogućnost da steknu i A licencu. Ali da i drugi sportovi nauče da se tu može toga puno napraviti. Pa je, da, evo, razlog možda, još jedna kratka digresija, razlog zašto s nekim savezima funkcioniramo jako dobro, a neki savezi nam se ne javljaju, je doista u tome da mi dajemo punu slobodu savezu. Ja smatram da akademija je servis nacionalnih sportskih saveza, a ne klubova ili nekakvih drugih sportskih udruženja, što mi se čini da je i naša razlika na tom, ajmo to tako nazvati, nažalost, tržištu obrazovanja. Ja smatram da to obrazovanje bi trebalo biti ipak prisutno i pristupačno svima, jer sada dolazi do velikih oscilacija u cijenama, što određenim savezima stvara velike probleme, jer vi imate, na primjer, saveze u kojima ljudi rade u klubovima volonterski ili rade za 500 kuna mjesečno i takvom treneru je doista teško izdvojiti 10.000 kuna da bi ispunio svoju obavezu prema Zakonu o sportu i sebe obrazovao, dok tu Hrvatska olimpijska akademija zbog različitih razloga ipak dolazi sa cijenom koja je bitno manja i valja napomenuti da je prije Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa sufinanciralo programe Hrvatske olimpijske akademije
vodimo razgovore i sa Središnjim državnom uredom za šport, kojima se zahvaljujem na razumijevanju i na dobroj volji da također ostvarimo ponovno taj jedan iskorak i da trenerima u sportu omogućimo olakšano financiranje njihovog obrazovanja. Sad kad vas je Saša tako lijepo nahvalio, tko je zapravo upravno vijeće? Kako funkcionirate? Kako funkcionira upravno vijeće? Gdje ste našli načina? Kako uspijevate osigurati financije? Gdje postavljate organizaciju posla? Upravno vijeće čini nas petoro. To su osim mene još gospodin Josip Čop, Marijan Klanac, Jasenka Wolf-Cvitak i Danira Bilić-Nakić. Kao što je Saša rekao, djelujemo volonterski, iako je rad vrlo intenzivan, jer ne želimo sa nekim svojim primanjima opteretiti saveze. Nastojimo, dakle, pomoći Saši u svim situacijama kad ima neki problem koji nadilazi zapravo organizacijsku razinu, a tiče se nekakve političke prirode, dakle odnosa sa ministarstvom, odnosa sa državom općenito, sa uredom za sport. Mislim da smo sa takvim pristupom zapravo skidanja dijela tereta pomogli, tako da su se on i njegove kolege mogli dobro posvetiti, dakle, realizaciji nastavnih programa. Mi se financiramo preko Olimpijskog odbora, dakle uz pomoć sredstava koje nam šalje država, dakle preko Državnog ureda za sport, no s druge strane jedan dio prihoda dolazi naravno i od samih polaznika iz sportskih saveza. Činjenica je da i u vrlo skučenim sredstvima Olimpijske akademije, koja, to isto moram istaknuti, da se i to mora reći, naša sredstva u zadnjih nekoliko godina iznose zapravo svega 1/5 onoga sa čim smo raspolagali prije 6-7 godina, ali i sa tako vrlo skučenim sredstvima uspijemo zadržati pa i povećati broj polaznika iz sportskih saveza. Naravno, teret je više na samim polaznicima i na savezima. Bilo bi nam jako drago kad bi nadležno ministarstvo i Državni ured za sport prepoznali da ako je nešto definirano kao potreba, kao nacionalna potreba, kao nacionalna nužnost, da imamo kvalitetan za sport, onda se ta nacionalna potreba treba na odgovarajući način sufinancirati iz državnog proračuna. Dakle, ne za ništa drugo, nego da čovjek koji će poslije, kao što je Saša rekao, volonterski ili za nikakve novce voditi klub u nekoj županiji, ima manji teret tog svog dodatnog obrazovanja na kojega zakon obavezuje. Ponavljam, sve zato da bi naši mladi, dakle polaznici, dakle oni koji počinju sa bavljenjem sportom, imali iznad sebe kvalitetnog, obrazovanog, profesionalnog trenera. Ko to radi i na koji način? Baš sam htio se nadovezati. Znači, nama je naša politika u Hrvatskoj olimpijskoj akademiji da ono što je, dakle, Tonči već ranije rekao, znači program koji imamo, koji prolazi cijeli niz institucija, od Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, Nacionalnog vijeća za sport, Ministarstva znanosti i obrazovanja, koje nam daje rješenje nakon što je program napisan i ako odgovara svim uzusima. S takvim rješenjem tek mi možemo legalno raditi. Ono što je nama u akademiji važno, da treneri, odnosno tehničke komisije, stručnjaci pojedinog saveza, njih zadužujemo za takozvanu specijalnost 1 i specijalnost 2, znači onaj stručni dio programa. Opći dio sa velikim zadovoljstvom koristimo i ponosni smo da su nam predavači
profesori sa Kineziološkog fakulteta, ali također i sa Učiteljskog fakulteta, tako da imamo jednu dobru suradnju, ali u specijalnostima otvaramo mogućnost savezima da njihovi stručnjaci izrade taj dio programa. Zašto? Razlog je s naše strane taj jer smatramo da savez zna najbolje što njima treba u budućnosti, kakav trener i kakav kadar će zapravo školovati i trenirati bazu. One sportaše koji će dakle danas sutra postati, nadamo se, Janice Kostelić ili bilo koji naši vrhunski sportaši. Neka postanu zdravi. I naravno neka ostanu zdravi. Također to je izrazito bitno. Tako da zapravo ti programi, mi smo ponosni da koristimo struku Nacionalnog sportskog saveza, ali također da gdje god možemo uvijek se trudimo i zapravo u to ulažemo veliki napor da osiguramo prisustvo predavača u specijalnostima koji su vrhunski europski ili svjetski treneri koje dakle na našu inicijativu u suradnji s Nacionalnim sportskim savezom osiguravamo da dođu u program i predaju. Na taj način zapravo dajemo još jednu dodanu vrijednost da svi oni polaznici naših programa primaju ne samo trenutno ono znanje i teoriju, nego i taj jedan pedagoški pristup i metodički i planiranje, programiranje, kineziologije, sve što obuhvaća program, nego da dobivaju vrhunske informacije iz struke u današnjem trenutku na europskoj ili svjetskoj razini. A ja vidim da ćemo mi morati još jednu emisiju napraviti, da smo došli do kraja ove. Hvala vam puno što ste bili gosti. Pojasnili jesmo nešto, Sportska televizija će nastaviti pratiti vaš rad, da ne bi slučajno negdje otišli krivo. Hvala lijepo. Hvala vam što ste bili. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Bila je ovo još jedna emisija o sportu sportski.